da će neki stići u posljednji trenutak. Temperatura 22 stupnja, zaista idealni uvjeti za igru nakon onih vrućina i isparina. I ovdje u Splitu noćas je bilo i nevremena i bure danas i kiše, da bi se sada sve to smirilo, i uvjeti za igru su fantastični i nadamo se da ćemo u uzvratu Hrvatskog nogometnog kupa vidjeti jednu lijepu i veliku utakmicu ovih velikih sportskih suparnika. Rabuzinovo sunce, čini se da je bliže Dinamu koji nakon prve utakmice ima golemu prednost od 3-0, ali već ste vidjeli u uvodu, Spličani se ni po koju cijenu nemaju namjeru predati bez borbe i pokušat će danas napraviti sportsko čudo. Za koji trenutak ovdje će na teren izaći i igrači jedne i druge momčadi. Prije toga još jedan kratki blok reklama. Super sedmica je 26 milijuna kuna. Wow, ajme koko nula. U subotu, nema boljeg. A Super Bingo je 12 milijuna i 200 tisuća kuna. Nešto bi si priuštila sigurno. Ajme, puna stvari. Veliki shopping. Naravno. Utrka za rekordnim milijunima se nastavlja. Vraćamo se na stadion uz pjesmu Torcide. Danas su navijači Hajduka ovdje obukli gotovo svi, čini mi se, bijele majice, bijele dresove splitske hajdučke i na taj način pružaju podršku svojoj momčadi. Ante Miše odveo je Hajdukovce u izolaciju na Braču Postire i tamo su se pripremali za današnju utakmicu, svjesni da će danas za preokret, za sportsko čudo trebati i puno hrabrosti i puno, puno znanja, a i dosta sreće. Pogledi na svečanu ložu, jedan poziv protiv nasilja. Uoči ove utakmice bilo je puno različitih spekulacija, priča, što će se dogoditi, s kakvim namjerama dolaze navijači. Torcida se ogradila od svih tih priča i rekla da zaista ima namjeru isključivo sportski bodriti svoje igrače i vjerujem da će tako i biti u večerašnjem dvoboju. U jednu misiju se uputio i ministar Dragan Primorac koji je ovdje trenirao i sa Hajdukom, pa koji dan nakon toga u Maksimiru sa Dinamovcima, i on je također želio na neki način smiriti strasti uoči ovog dvoboja i osigurati uvjete da se utakmica odigra u pravom sportskom ozračju. Skupina Bad Blue Boysa je također stigla ovdje, nešto ih je manje nego na nekoliko posljednjih utakmica, a za koji trenutak, evo vidimo Ante Miše se ovdje priprema, tu razgovori zanimljivi Zdravka Mamića i glavnog, odnosno kandidata za splitskog gradonačelnika, gospodina Keruma, koji na neki način privlači golemu pozornost proteklih dana. Danas se i oglasio u Slobodnoj Dalmaciji i uputio poruke svojim biračima. Dinamova momčad spremna je ovdje za izlazak na teren. Naravno, tu su i Hajdukovci. Tu je i sudačka trojka, Domagoj Ljubičić iz Osijeka, Dalibor Conjar također iz Osijeka, i Zdenko Mergeduš iz Nove Gradiške. To je slavonska trojka koja će večeras dijeliti pravdu ovdje u Splitu. Igor Križarić iz Čakovca je četvrti sudac, tu je gospodin kontraadmiral Ante Urlić, zapovjednik Hrvatske ratne mornarice i posebni izaslanik predsjednika Republike Hrvatske Stjepana Mesića, koji će i predati pobjednički trofej uspješnijoj momčadi. Evo i Zorislava Srebrića, znamo da je predsjednik Hrvatskog nogometnog saveza bio jučer na finalu Lige prvaka u Rimu, Vlatko Marković. Znamo i da avion iz Rima je prije koji trenutak sletio u splitsku zračnu luku, pa će biti zanimljivo vidjeti hoće li se i predsjednik Hrvatskog nogometnog saveza priključiti ovdje gledateljima u svečanoj loži poljuda.
Ovdje prema informacijama iz splitskog kluba je čitav niz menadžera koji su došli gledati dvije najbolje hrvatske momčadi. Tu su ljudi iz Bajerna, iz Saint-Étienne, iz Villareala, iz Freiburga, iz Alkmara. Tako da zaista neće nedostajati motiva igračima da pokažu koliko mogu i što znaju. Hajdukovi igrači izašli su na teren sa jednim transparentom na kojem piše Torcida Hajdučko srce, i mislim da zaista je činjenica da su splitski navijači možda bili i ponajbolji, najvjerniji, najglasniji dio Hajduka ove sezone, i da je Torcida zaslužila upravo taj trofej za ovu sezonu. Igrači Hajduka trebaju im se večeras odužiti dobrom i poštenom igrom, nadamo se, u sportskom pravom ambijentu ovdje na Poljudu. Prema protokolu, za koji trenutak odjeknuće zvuci himne Republike Hrvatske, Lijepe naše domovine. Zvuci Lijepe naše uvode nas u večerašnju utakmicu. Pa mislim da je vrijeme i da se polako posvetimo sastavima Hajduka i Dinama. Ante Miše danas je na teren poslao Subašića, Šerića, Vejića, Kalinića, Ibričića, Andrića, Gabrića, Bartolovića, Buljata, Skoku i Maloću. Nema Tomasova i Linića koji su igrali u prvoj utakmici. Umjesto njih Bartolović je dobio priliku, a vraća se naravno i kapetan Andrić. Subašić na vratima, Vejić i Maloća ispred njega, Bulja desno, Šerić lijevo, i onda vrlo, vrlo ofanzivna postava Hajduka sa Andrićem, Skokom, Gabrićem, Ibričićem, Kalinićem i Bartolovićem u prvom sastavu. To je način na koji Ante Miše želi zaskočiti sastav Krune Jurčića. Dinamo večeras Butina, Kaleljo, Lovren, Samir, Čago, Badelj, Mandžukić, Hrgović, Barbarić, Bišćan i Ilija Sivonjić. U taktičkoj postavi Dinama tu nema nekih velikih iznenađenja. Butina, Barbarić i Bišćan u sredini, Lovren desno, Hrgović lijevo, Kaleljo kao onaj posljednji vezni, ali tu je gusto Samir, Čago, Badelj, Sivonjić i praktično ili formalno sa jednom špicom, sa Marijom Mandžukićem naprijed igrače Dinamo. Znači dva različita sustava, ali naravno ne treba zaboraviti da će se tu dodavati i Sivonjić i Samir, a iz pozadine dolaziti najvjerojatnije i Badelj i Čago. Biće zanimljivo vidjeti kako će reagirati te dvije postave Hajduka i Dinama u večerašnjoj utakmici, ali prije toga će ovdje na sredini terena sada prilaze i vratari i Butina i sudačka trojka. Minutom šutnje biti odata počast Hrvoju Čustiću, igraču
Zadra koji je u travnju prošle godine smrtno stradao u utakmici protiv Cibalije. Prošlo je eto više od godinu dana. Postoji jedna inicijativa da Hrvatski kup ponese ime Hrvoja Čustića. Minuta šutnje na Poljudu. Nije ovo bila ona tipična minuta šutnje i Torcida, ali svi gledatelji ovdje na tribinama ustali su i povikali svi zajedno. Hrvoje Čustić uz aplauz i zaista na ponos i naravno sjećanje na mladog igrača koji je tako tragično završio svoju karijeru i svoj život na nogometnom terenu. Vjerujem da će biti prilike da se i ta ideja o Hrvatskom nogometnom kupu i nazivu ili preimenovanju tog natjecanja u Kup Hrvoja Čustića još jednom dobro razmotri i da će ljudi iz Nogometnog saveza pronaći način kako sačuvati sjećanje na mladog i perspektivnog nogometaša. Dvoboj je počeo, Dinamo u modrim, Hajduk u bijelim dresovima i početak prve akcije Hajduka. Samir je uspio zaustaviti to, ali onda suđen prekršaj. Barbarić i Bišćan, Lovren ovdje na desnom boku, Kaleljo se odmah postavio tamo na mjesto posljednjeg veznog igrača. Šerić je odlično izašao i za trenutak oduzeo loptu, a onda prekršao je na Ibričiću. Ostavlja to Ibričić za Andrića. Pao je Kalinić, tu je sasvim blizu bio Domagoj Ljubičić. Nije sudio prekršaj, ali je igra zaustavljena, tako da nema ništa od ovog, od ove akcije Dinama. Skok Bišćana i Kalinića, nije bilo ni visoko podignute ruke, čini mi se da je bilo sudara glavom, ali bez ikakve namjere, tako da je to na isti način procijenio i Domagoj Ljubičić. Sada jedna neopreznost i evo prilike za Splićane. Butina i otišlo je pored vrata. To je moglo biti itekako opasno. Drago Gabrić je povukao jednu loptu koju je nespretno tamo na sredini terena prvo izgubio. Čini mi se Kaleljo, lopta do Gabrića i onda jedan dobar udarac prohujalo je malo pored vrata. Prva prilika za Hajduk u trećoj minuti. Subašić. Barbarić je skočio, Badelj. Sada ima prostora i za Badelja. Samir u kaznenom prostoru, udarac iz kuta za Modre. Četvrta je minuta na Poljudu. Samir daleko na drugu stranu. Lovren u skoku. Dobro se postavio Barbarić, pa Badelj i nema prekršaja. Bio je još jednom blizu sudac Ljubičić i pokazao da se igra dalje. Sada je srušen Ibričić.
Kalinić. Zaustavljena je igra i suđen prekršaj. Ibričić. Kalinić. Ostao je na travi Kalinić nakon starta Igora Bišćana, ali puštena je prednost u ovoj akciji. Još jednom Bišćan. I samo ubacivanje sa strane za Hajdu. Šerić. Badelj. Još jednom Šerić. Hajduk stoji visoko i odmah zatvara ove pokušaje Dinama, ali sada ne prolazi ni lopta Badelja prema Mandžukiću. Tu ima prostora, ali da vidimo Bartolović i Bišćan. Sivonjić. Kaleljo. Skoko. Bartolović, podignuta je zastavica, označeno zaleđe. Lovren. Bišćan za Mandžukića. Mandžukić, dva igrača paze na najopasnijeg napadača Dinama. Mandžukić uspio je ubaciti, ali to je samo lopta za Subašića. Utakmici prije dva tjedna u 13. minuti Mandžukić, u 29. Samir iz 11 terca, pa onda u 56. Mandžukić, donijeli su Dinamo u golemu prednost 3-0. Ostala je utakmica zapamćena i po dva crvena kartona. Da vidimo sada srušeni ovdje Ibričić, prekršaj je bio Barbarića. Ljubičić još ne odlučuje kazniti bilo koga od igrača. Sada Kalinić bježi u zaleđe. Bruno Marić, glavni sudac te utakmice, u 34. minuti isključio Juricu Buljata, u 45. i Linića. Pa je Hajduk praktično cijelo drugo poluvrijeme odigrao sa 9 igrača. I zanimljivo, u tom razdoblju čak bio i bolji nego u onim početnim minutama kada je bio kompletan. Napravio je nekoliko prilika, ali nije uspio u Zagrebu doći do pogotka koji bi puno značio. Ovako bit će vrlo, vrlo teško Splićanima. Maloća. Buljat. Ibričić. Sada upozorenje Kalelju da ne smije igrati loptom nakon Sučevog zvižduka. Osma minuta na Poljudu, pogodaka nema. U trećoj minuti jedan dobar pokušaj Drage Gabrića, ali otišlo je pored vrata Tomislava Butine. Prošle godine situacija je bila potpuno identična. Dinamo je dobio prvu utakmicu 3-0. Ovdje je završilo bez pogodaka 0-0. Dinamo je stigao do kupa, ali bilo je identično samo što se tiče rezultata. Atmosfera bitno, bitno drugačija. Tada je Hajduk bio peti, zaostajao za Dinamom. Prema ovoj slici mislim da bez potrebe širi ruke Kalinić i da je bio u zaleđu. Hajduk je imao golemi zaostatak tada za Dinamom i nije se mogao uspješno suprotstavljati Dinamove momčadi. Da vidimo sada Sivonjića, siguran Subašić. Ove godine ipak sve drugačije, dvije pobjede Hajduka u prvenstvu.
i do pred sam kraj prvenstva velika borba za naslov. Bartolović je srušen, brzo je izvedena ta akcija Hajduka, evo prilike Ibričić u kaznenom prostoru, ali još uvijek Ibričić, ipak na kraju su uspjeli tamo Dinamovci iščeprkati tu loptu. Mandžukića, još jednom stiže Maloća, odnio je za trenutak Bišćan, pa Lovren Hrgović. Za sada u ovim početnih 10 minuta Hajduk kontrolira igru. Dinamo još nije našao pravi način da odigra neku konkretnu akciju. Sada Samir i Sivonjić. Nije bilo prekršaja. Kalinić. Kalinić ispred Barbarića. Kalinić i brani Tomo Butina. Udarac iz kuta za Hajduk. Dobra lopta sada iza leđa Dinamovih stopera. Kalinić je dobro to prihvatio, dobro probao pucati, ali Butina na mjestu. Odlično je izašao Barbarić. A sada nešto prostora i za Modre. Sivonjić. Sivonjić. Greška u predaji. Fino izlazi Gabrić, ali još jednom vrlo, vrlo dobro mladi Tomislav Barbarić. Bišćan na mjestu. Kaleljo. Mislim da možemo biti zadovoljni sa ovim uvodnim minutama. Ono što je daleko najvažnije od svega, ovo bi mogla biti možda i najbolja, najljepša utakmica Hajduka i Dinama ove sezone. Nadam se da ju neću ureći u ovoj ranoj fazi, jer čini mi se da i jedni i drugi večeras razmišljaju o nogometu. Hajduk igra dobro, Dinamo se za sada korektno brani. Možda ćemo večeras vidjeti i najljepši nogomet ove sezone u dvobojima Hajduka i Dinama. Lovren. Kalinić. Malo je bijelih ovdje, dolazi Kaleljo i odnosi loptu bez prekršaja. Odmah za Sivonjića. Mandžukić je naprijed. Čago je pokušavao doći do te lopte, no na kraju sve završava u rukama Subašića. Čago. Mandžukić. Prošao je Mandžukić, samo je još Samir ovdje na rubu kaznenog prostora. Mandžukić u kaznenom prostoru, ipak preslabo za Subašića. Da, ovakav način Dinama, Dinamove igre je ipak problematičan što se tiče realizacije napada, budući da su Mandžukićevi suigrači daleko i vidjelo se i u ovoj akciji da teško stižu doći u poziciju da dobiju tu loptu od Mandžukića. Sada jedan udarac, čini mi se, nespretan, malo će u pokušaju da izbije loptu. Ostao je Mandžukić na travi.
Slična situacija dogodila se i u Zagrebu u prvoj utakmici, tada je Mandžukić neoprezno igrao u kaznenom prostoru, udario jednog igrača Hajduka, ali baš kao i tada i u ovoj situaciji mislim da je riječ o pokušaju da se dođe do lopte, pa stoga nema ni reakcije suca Ljubičića ni u ovoj situaciji. Pridigao se ovdje Mandžukić, jedan neugodni udarac, vjerojatno pod rebra, ali vjerujem da će se vratiti u igru. Lovren. Šerić je poslao loptu u aut. Lovren između dvojce, Andrić to odnosi. A onda je malo život zakomplicirao i Andrić i lopta je za Modre. Vratio se Mandžukić u igru. Bišćana, pa Barbarić, Gabrić, Bišćan ispred Kalinića. Mala nespretnost Vejića i Šerića, na kraju ubacivanje sa strane za Modre. Tolović, Gabrić, Skoko. Ima prostora za Marijana Buljata. Stiže to Andrić. I onda prekraše Sivanjića. Ivričić. Andrić. Skoko, evo nove prilike za udarac, ali u posljednjem trenutku je to blokirao Milan Badelj.